Finale Futsal Lige osnovnih škola Zadarske županije odigralo se u osnovnoj školi Filip Jakov. Od 23 momčadi iz Zadarske županije i 8 momčadi u prvenstvu grada Zadra, u finale su stigle dvije momčadi, osnovna škola Šime Budinića i osnovna škola Krune Krstića. Pa evo, dakle, kao organizator, ja ću početi o brojkama, ali kako je to organizacijski izgledalo. Dakle, bilo je 23 momčadi iz Zadarske županije i 8 momčadi u prvenstvu grada Zadra koje se priključilo smjeni finala. Dakle, to ukupno preko 400 natjecatelja je sudjelovalo. Ekipe su bile podijeljene u 4 skupine diljem županije i eto, stvarno nešto novo i pokazalo se i po broju sudionika i ono što smo mogli vidjeti na terenu kao pun pogodak. Pobjedu je odnijela osnovna škola Krune Krstića, a njihov je igrač proglašen igračem natjecanja. U svibnju ih očekuje natjecanje u Poreču. Pobjednik je osnovna škola Krune Krstić iz Zadra. Dakle, to je ekipa koja je bila treća u prvenstvu grada Zadra i eto, svojevrsno iznenađenje možemo reći. Oni sada idu dalje na natjecanje? Tako je, oni idu na 6.5. na završnicu u Poreč, državnu završnicu, kao županijski pobjednik. Jako sam zadovoljan sa svojim dečkima i sam sa sobom. Nismo se nadali od početka da ćemo doći ovako daleko, ali eto, bez sreća bila na našoj strani. Dobro. Idete dalje na natjecanje u Poreč? Da. Idemo, mislim da će, valjda će naš golman koji je slomio ruku oporaviti se i da će na novom se vratiti. Kako su očekivanja od Poreća? Biće tamo puno ekipa? Nadam se da ćemo dogura što dalje i dogura do medalje. Svrha projekta koji se održava pod pokroviteljstvom Zadarske županije je predstavljanje lige ciljanoj populaciji, stvaranje interesa javnosti kao i podizanje svijesti o važnosti sporta. Dobili smo pobjednike lige futsala, 4 osnovne škole sa područja cijele županije. Vidjeli ste ovdje 2 iz grada, jedna iz Obrovca, jedna iz Posedarja. Sjajno, dečki su to odradili vrhunski i vidite koje su to radosti, koji su to uspjesi. I ja se zaista radujem zajedno s njima, njima će to ostati za cijeli život svakako. Kroz sport dobivamo jednu zdravu generaciju, dobivamo zdrave mlade ljude, dobivamo ljude mlade koji dobivaju kroz sport i dakle, jedan odgoj prvenstveno, ali drugo dobivaju radne navike. I nastojat ćemo ovo zadržati što više, nastojat ćemo što više sportova objediniti u ovim srednjoškolskim i osnovnoškolskim takmičenjima i nadam se da ćemo do godine već preći i na pojedinačne sportove. Ovakav program pozitivno utječe na rast i razvoj, a kroz sportske manifestacije potiče se interes za zdravim načinom života u ključnoj i senzibilnoj fazi razvoja.